Jedna od zasigurno najljepših zgrada u Osijeku je Županijska palača u samom središtu grada. Duga je 115, široka gotovo 20 metara. Završena je 1836. godine, a osim po svojoj veličini poznata i po mnoštvu prozora, broji čak 163 vanjska. Zanimljivo je da je za nju nacrte izradio poznati tada u zajedničkoj državi danas mađarski, a i narodnošću Mađar, arhitekt Jožef Hild. Da se radi o velikom graditelju, dokaz je da je napravio nacrte za ogromne crkve, katedralu Egeru u Mađarskoj, potom crkvu Svetoga Stjepana u Estargomu, potom crkvu Svetog Stjepana u Budimpešti, to su jedno tri najveće crkve u Mađarskoj. Napravio je nacrte i za Kalvinsku katedralu u Budimpešti, još mnoge velike zgrade. Zgrada se koristila u službene svrhe, tu su bili i nadzorničke službe, ali i stanovi. No i kultura je ovdje pronašla svoje mjesto. U toj zgradi 1921. godine osnovana je Osječka glazbena škola koja je djelovala u prizemlju sjevernog dijela zgrade. Potom tu je osnovana naša galerija likovnih umjetnosti 1952. godine i do 1964. nalazila se opet tu u tome prizemnom dijelu, nakon što su oni stanovi ispraženi koji su bili nakon glazbene škole. Dvorište zgrade imalo je također razne namjene. Naime, 1925. godine tu je održana velika trgovačko-poljoprivredno-industrijska izložba. To je jedan od osječkih sajmova je bio tu. Potom tu je bila i ljetna pozornica Hrvatskog narodnog kazališta. A jedna od zanimljivosti koja se veže uz ovaj objekt su i kaljeve peći. Naime, bilo ih je 63. Kad je uvedeno centralno grijanje, tamo negdje 60. godina, tada su uklonjene, jedva je ostalo 21 koje su danas ponos same zgrade. I još je vrlo potrebno istaknuti samu sliku, reljef, zidni reljef na glavnom stubištu koji je Vladimir Udatni izradio 1957. godine sa motivima najpoznatijih građevina grada. Sve to i još puno više mogli su od ovog poznatog turističkog vodiča iz Udruge za poljepšanje grada Moj Osijek doznati građani u besplatnom turističkom obilasku za Dan grada. Puno toga se doznaje i drago mi je što Osijek tako lijep grad i ima bogatu povijest. Mada stanujemo ovdje blizu, ja nisam nikad, doduše stanovao sam malo dalje, ali u zadnje vrijeme tu blizu, nisam znao da postoje takvi podaci, odnosno te dimenzije te zgrade i ostalo. Mada su ljudi tu dolazili zbog kojekakvih papira, samo uđu, izađu van, ali o značenju te zgrade i o njezinoj povijesti nisam znao. S čime će nas upoznati u sljedećem obilasku doznaćemo na godinu ponovno 2. prosinca.